Vjerujemo u vas, ponosimo se vama. Evo danas smo prisustvovali promociji diplomiranih ekonomista i ekonomista predbolonjskom sustavu obrazovanja, zatim magistara ekonomske struke, znači diplomirani studenti sa diplomske razine u sustavu Bolonje, i imali smo sa postdiplomskog studija magistra znanosti i sveučilišne specijaliste. I diplomirani studenti sa diplomskog studija po Bolonji, to su znači magistri struke, njih je bilo 111, jedan magistar znanosti i sveučilišni specijalisti troje. Ovo je samo dio potvrde njihove uspješnosti, znači oni su dobivanjem ove diplome stekli licencu da se bave određenim poslom u okviru određenih radnih mjesta. Od njih se danas očekuje da svoje znanje kontinuirano usavršavaju, unaprijeđuju i da stiču brojna druga neformalna i informalna obrazovanja, jer je to ono što će činiti razliku na tržištu rada između njih i drugih koji to znanje nažalost neće imati. Sve najbolje svim našim studentima, svim budućim studentima, svim bivšim studentima, svim našim djelatnicima, profesorima i administrativnom osoblju. Želim da vam svi, da nam svima nama bude bolje u budućnosti i puno, puno zdravlja želim. Sempre sì,